premijerni nastup u novo formiranoj drugoj nacionalnoj ligi Marsonija će odigrati na domaćem terenu pred svojom publikom na stadionu Stanko Vlajniš Dida 20. kolovoza u 17:30. U gostovanje dolazi Opatija, koja je prošle sezone igrala u drugom rangu natjecanja. Jedinstvenu drugu hrvatsku nogometnu ligu završili su kao posljednji, te su se s drugom ekipom Osijeka i Sesvetama našli u društvu bivših regionalnih trećeligaša u novom jedinstvenom rangu natjecanja. Za sve klubove je ova liga novost i većina će se na terenu u službenom natjecanju susresti po prvi puta. Iako je nova liga, mi ju ne želimo podcijeniti, apsolutno smatram da je to dobar potez, da je to jedna dobra uvertira za najviše rangove natjecanja za prvu ligu i nacionalnu hrvatsku nogometnu ligu. Prema tome, na nama je da prije svega kao vodstvo kluba osiguramo maksimalno povoljne uvjete za igrače, od uvjeta treniranja i natjecanja. I sami znate da ćemo ovu polusezonu naše službene utakmice dalje igrati na stadionu HNK Željezničar na Stanko Vlajniš Dida. Druga nogometna liga je unatoč raznim nagađanjima i pretpostavkama ostala na početno zamišljenih 16 klubova, a odustajanjem NK Intera i Zaprešića od natjecanja u prvoj nogometnoj ligi i u ovoj se ligi otvorilo još jedno mjesto. Za njega će se u dvije utakmice boriti Trnje i hrvatski Vitez Posedarje. Bez obzira na ishod, jučer je na plenumu druge nacionalne lige održan ždrijev. Marsonija u prvom dijelu prvenstva ima utakmicu više na domaćem terenu, te nakon Opatije gostuju Sesvete, pobjednik dodatnih kvalifikacija, Grobničan, Osijek 2, Bjelovar, Međimurje i u zadnjem jesenskom kolu krajem studenog Dugo Selo. Brođani će s druge strane prvo na gostovanju u Belišće, pa će im domaćini biti Mladoš Zdralovi, Jadran Poreč, Zagorec, Hrvace, Zrinski Jurjevac te Jadran Luka Ploče. Veliki je to izazov za momčad trenera Špehara. Dobili smo stvarno dobrih igrača. Dečki su svi pravi dečki prvo, a vrijedno rade, trude se, pokušavam im objasniti da moramo biti svi složni, grupa da bude, koja će uvijek izbaciti jednog od njih na pojedinoj utakmici. A rezultat možemo dobiti samo kao ekipa, nikako pojedinačno. Kvalitet imamo, moramo se dobro spremiti, znamo da nas čeka dugo prvenstvo. Treninzi su jaki, svi se bore za svoju poziciju, naravno niko nije siguran i to je to, borba je od početka do kraja i vidjet ćemo šta trener kaže i on će izbirati prvih 11. A 12. igrač u novoj sezoni ponovo će biti navijači, koji su u kvalifikacijskoj utakmici protiv Trnja bili vjetar u leđa bjelocrnima. Posebno bih istaknuo, znači ovu posljednju kvalifikacijsku utakmicu protiv nogometnog kluba Trnja. Jedna sjajna, prekrasna atmosfera pred gotovo 2000 gledatelja. Mislim da je to za poželjeti i da ćemo biti dostojan predstavnik hrvatskom nogometu. Jer skeptik sam i mislim da malo gradova i nekih većih sredina mogu osigurati takvu podršku i broj gledatelja. A sigurno ćemo da ćemo ustrajati na tome i pokušati privući na neki način još veći broj gledatelja, a to jasno postićemo vjerojatno i najsigurnije uz dobre nastupe. Ostalo je tako 3 tjedna do početka prvenstva, koja će Marsonija provesti u pripremama i prijateljskim susretima, te sudjelovanju na turnirima. Ovoga vikenda tako igraju na 12. memorijalnom turniru Tomislav Buhač u Donjim Andrijevcima.